Naše lijepe marljive pčele vrlo su vrijedne i mnogo toga nam donesu, a posebno ih se sjetimo u ovo hladno vrijeme kada nas zaboli grlo ili imamo nekakvih tegoba i sve mislimo riješit ćemo to medom. Vrlo često upravo to bude tako, a da je uistinu tome tako sigurno potvrđuje i 9. dani meda u Zagrebu koji su se održali, a prije nego što vas upoznam sa gostima u studiju, pogledat ćemo kratak prilog i što se to događalo na trgu Bana Jelačića danas, što je snimila naša kolegica Mateja Damjanović. Na trgu Bana Jelačića jutro su započeli Dani meda, tradicionalna manifestacija koju su organizirali Hrvatski pčelarski savez i pčelarske udruge grada Zagreba. Na Danima meda sudjeluje više od 50 pčelara iz cijele Hrvatske, a najviše ih je sa zagrebačkog područja. Na štandovima se mogu kušati razni slatki i gorki proizvodi od meda, propolisa i drugih sličnih pripravaka. Za kilogram meda morat ćete izdvojiti 40 kuna. Ja mislim da se kreće oko bagrema, evo kako uzmemo neku mjeru, 40 kuna, da je naravno da su ovi dalmatinski medovi kadulja nešto skuplji, ali ovi su tu negdje se kreću oko 40 kuna. Na otvorenju manifestacije bio je i gradonačelnik Milan Bandić, koji se pohvalio da je ove godine dobio 320 kg meda. Naime, gradonačelnik se prije nekoliko godina prihvatio proizvodnje meda. Kako nam je rekao, danas ima 16 košnica, a kilogram prodaje po 500 kuna. Najbolji oblik odmora je kad ja odem kod sebi na bregu Samobor, kada je toplo i dođe kod koštica, jer pčele prepoznaju dobre ljude, mene ne pikaju, i kad jedno 30 minuta slušate sazvježdje zvukova uz moje košnice. To je najbolji odmor na svijetu. Ja bih to preporučio svima. A plus toga ima nešto zajedničko između mene i pčela, radilica. Treniram kako više i bolje raditi. Podsjetimo, prije 2 godine na božićnom domjenku gradonačelnik je iznenadio okupljene novinare poklonivši im svoj med, na čijoj deklaraciji pisalo kako redovito korištenje gradonačelnikovog meda smanjuje dnevnu količinu napetosti i stresa, te da medijskim djelatnicima koji prate rad gradske uprave otvara analitičke i istraživačke horizonte. Očito ne znajući da će svojstva njegovog meda izazvati reakcije, gradonačelnik je tada sebi učinio medvjeđu uslugu, jer je redovita konzumacija meda potaknula razotkrivanje mnogobrojnih afera u kojima se često spominje i njegovo ime. Evo, a osim što su moji gosti danas donijeli ovako jedan odličan stol prepun delicija od meda, što će pokazati i naši kamermani, valja ih i predstaviti. Tomislav Gerić, tajnik Hrvatskog pčelarskog saveza, te Ivana Berg-Divald, novinarka Hrvatskog pčelarskog saveza. Dobrodošli. Hvala. Eto, donijeli ste nam mnogo toga lijepoga, međutim mi moramo krenuti sa informacijama. Malo je vremena, a toliko puno toga za reći o pčelama i o medu općenito. Pa krenimo možda sa informacijom da je vrlo bitno očuvanje pčela. Mi ih, hvala Bogu, za sada imamo dovoljno, međutim treba raditi na tome da ljudi kad vide pčelu da ju nemaju odmah nekako poriv ubiti, nego da ju očuvaju, jer ipak nam te pčele jako puno znače. Apsolutno, s tim bi se složili što ste rekli. Zadatak svih nas pčelara, prije svega Hrvatskog pčelarskog saveza, upravo u tome da potaknemo i educiramo stanovništvo što je pčela, za što je bitna. Upravo i ovaj podatak koji ste vi rekli da pčela je u stvari najveći oprašivač u prirodi, jer bez pčele više od 80% biljnog svijeta, poznatog, ne bi egzistiralo. Upravo tome na nama svima je znači da svakog našeg građanina, počeo od malog djeteta u vrtiću pa nadalje, do stare životne dobi educiramo ljude o bitnosti pčela. Dakle, kao što smo rekli, 80% hrane gotovo što imamo na stolu nam dolazi od pčela, to je s njihovim radom i trudom, pa onda ih svakako treba uvažavati i koegzistirati nekako s njima. Upravo to. Evo, recite nam, imamo dakle dane meda, zagrebačkog meda na trgu. Mnogo toga će se događati, već smo najavili, već smo pričali, imamo prilike dakle znati da već imamo i neka gostovanja, bit će priče tu dakle i o apiterapiji, što je to, o čemu se radi, kako su to gostovanja?
Evo ovako, osim izložbeno-prodajnog dijela, na 9. danima meda na trgu Bana Josipa Jelačića, Hrvatski pčelarski savez je organizirao jedan infopult i predavanja tijekom ova 3 dana, tako sutra u subotu u vremenu od 11 do 13 sati. Gost za našim štandom je poznata docentica gospođa Donatela Verbanac sa Medicinskog fakulteta u Zagrebu, koja će govoriti o nutritivnim svojstvima meda. Budući da ima tako puno vrsta meda, možda će posjetitelji biti zainteresirani da točno znaju baš koja vrsta čemu služi. Evo primjerice, mi smo tu donijeli Bagremov med. Bagremov med vam je odličan, evo sad isto i ovo doba prehlada. On ujedno je i protiv stresa, što je isto svima jako bitno u ovo vrijeme. Stresno, tako je. Također tu je isto i med od kadulje koji je odličan protiv svih prehlada i bolova respiratornog sustava. I naravno svi drugi pčelinji proizvodi kao što su i propolis, matična mliječ, cvjetni prah koji je odlična hrana jer ne bi se bez veze njom pčele služile, koja je bogata... Cvjetni prah, ja vjerujem da mnogi nisu imali prilike vidjeti, dakle to ovako izgleda, molit ćemo kameru. Tako je, i to su šarene ovako kuglice male. Tako je. Tako, jako efektivno djeluje. Može jako dobro izgledati kod dekoracija također. Je, istina. Što su zdravi. Da. Eto, a što ste nam još ovo ovdje donijeli? To je jedan pripravak, znači mješavina meda sa suhim kandiranim voćem. Pa dakle, stvarno delicija koliko god čovjek hoće, jel tako? Tako je. Recite, spomenuli smo dakle i bagrem i neke druge vrste meda. Međutim, imate li neku informaciju koje ljudi ipak preferiraju? Jesu li to oni cvjetni, oni sa livade, koji su nekako najblaži? Da, istina, evo djeca prvenstveno preferiraju ovaj cvjetni, znači sa livade. To je jako puno cvijeća i starije osobe. Evo, interesantno. A ima nešto u tome, vjerojatno su djeca to prepoznala, naime cvjetni med vraća energiju. Znači kad se vi oporavljate isto od nekakvih bolesti i takvih sličnih stanja, on će vam odlično doći, a djeci je naravno potrebno puno energije jer su ona u razvoju i vitamina i minerala i svih nutritivnih elemenata. Ali koji god med odaberemo. Koji god med. Upravo to valja naglasiti da je svaki med dobar, kvalitetan, znači od svakog pčelara pravi med i kvalitetan. Prema tome, bilo koju vrstu meda da bilo ko koristi, neko će se prepoznati već u određenoj vrsti. To vam se ovisi o okusima. Neki je to je slađi, individualno kako neko... Ali svaki dobar, znači svaki je ljekovit. Ali upravo sam vas to htjela pitati. Na policama, dakle velikih trgovina, često znaju se dovoditi u pitanje kvaliteta meda. Znači li to da i med koji se nalazi na policama je jednako kvalitetan ili ipak nekako ako znate nekog svog pčelara radije odemo kod njega pa znamo da je to od pravih pčelica i da je to onaj pravi gusti med? Svaki med je kvalitetan, pa i onaj na policama. Znači prije svega ocjenu neke kvalitete daju određene stručne osobe koje se bave takvim analizama i tako dalje. Prema tome, ali znate kako se veli, dobro imati svog doktora, dobro imati toga, pa tako i mi, normalno pčelari, preporučujemo dobro imati svog pčelara. Kad se naviknete na neku određenu vrstu meda ili na neku osobu koja je u poziciji, s obzirom da je pčelar, da vam preporuči nešto što je za vas osobno, dobro, ako se pronađete o tome, normalno da onda i korištenje tog vrste meda za vas je osobno najbolje. U Zagrebu, hvala Bogu, imamo dosta pčelara, dakle svako može pronaći svojega. Puno obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, evo na samom trgu imamo više od 50 obiteljsko-poljoprivrednih gospodarstava na štandovima koji su izložili svoje proizvode. A evo i još i u nedjelju, da ne zaboravimo, također imamo još jedno gostovanje u vremenu od 10 do 12 sati, primarijus Josip Lončar, inače dugogodišnji liječnik obiteljske medicine iz Bjelovara. On će pa govoriti svim prisutnima o uporabi meda u apiterapiji. I sad možda neki vaši gledatelji ne znaju točno što je apiterapija. Apiterapija bi ovako laički rečeno bila upotreba svih pčelinjih proizvoda u svrhu prevencije određenih tjelesnih stanja, pa tako i bolesti i naravno i samom liječenju. Tu se naravno upotrebljava i med, i propolis, i cvjetni prah ili pelud, i matična mliječ koja je također na visokoj ljestvici hranjivih tvari, minerala, vitamina, koji ima isto antibakterijsko, antivirusno djelovanje i tako dalje. A u svemu tome najbolje, ja ću vam reći, naši stručnjaci. Eto, dakle, rekli smo i sutra i u nedjelju. I u nedjelju, tako je. Evo i danas, isto to još uvijek traje do 8 sati, će sigurno biti tako da još uvijek stignete
Znači, po jednu svoju dozu slatkog zadovoljstva. Obavezno sutra i prekosutra. Da spomenemo još jednom termine, čisto da... Ovako, termini, dakle, sutra, u subotu, u vremenu od 11 do 13 sati, doktorica Donatela Verbanac, a u nedjelju od 10 do 12 sati, primarijus Josip Lončar. Eto, da kod nas pčelarstvo uistinu traje već niz godina, potvrđuje i vaš časopis koji će sljedeće godine imati 130 godina. Evo, da se pohvalimo. Velika obljetnica. Tako je, tu ima na stolu par primjeraka. Evo, tu smo donijeli nekoliko primjeraka. Dakle, mi sljedeće godine slavimo 130. obljetnicu kontinuiranog izlaženja časopisa Hrvatska pčela. To je inače stručni časopis. Izlazi od 1881. godine, kontinuirano, to je jako bitno za naglasiti. I svrstava se među 5 najstarijih časopisa profiliranog sadržaja na svijetu. Tako da evo, mi se jako radujemo tome i sad na našem štandu smo isto stavili na štandu Hrvatskog pčelarskog saveza, isto ovako, ja mislim na 2000 primjeraka i to se sve razgrabilo. Nestalo je u trenu. Što znači da ljudi i prepoznaju važnost informiranja. Ljudi su prepoznali, evo, mi smo se i ugodno iznenadili i jako smo sretni zbog toga i naravno svi zainteresirani koji još uvijek koji nisu stigli po svoj primjerak mogu se javiti nama u Hrvatski pčelarski savez. Mogu također pogledati našu internetsku stranicu www.pcela.hr i tamo će isto naći sve potrebne informacije i mogu se učlaniti naravno u bilo kojoj od zagrebačkih udruga. I na taj način će isto evo moći uživati u čitanju našeg časopisa. Da kažemo onda malo više o časopisu, osim dakle o nekakvim pčelarskim radnjama, vjerujem i nekim delicijama. Što još pišete unutra? Pa evo, imamo... Tako je. Uvijek i pratimo aktualnosti, naravno. Zatim, normalno, pratimo po mjesecima, normalno, pčelarske radove, tehnologiju, apiterapiju, naravno, sva djelovanja Apimondije, svjetske organizacije, u kojoj smo mi isto uključeni. Također imamo jedan dio priloga, reportaža, naravno, s terena. Tako je, svi noviteti u smislu pravilnika, novih zakona i tako, nekih novih mjera. Znači sve je ono jako aktualno, jako moderno i imamo evo i stalne kolumniste, veterinare, doktore veterine, imamo također evo i novinare, da urednik Hrvatske pčele, moram naglasiti, je gospodin Vedran Lesjak, inače diplomirani inženjer agronomije. I tako evo, nas dvoje to uređujemo, pišemo i tako. Znači sve pripremimo, samo ide u tisak. Sve u znaku pčele, sve je nekako marljivo, kao što je i na početku u prilogu naš gradonačelnik rekao. Dakle, kad ste pod medom i pod utjecajem meda, morate i vi biti marljivi, jednostavno čovjek je pun energije, je li tako? Drugačije ne znam, pčelari su svi marljivi. Znači treba se samo nekako udružiti s vama i onda sam sigurna da će svi prštati od energije. Zato i kažemo, najbolje je naći svog pčelara. Eto. A evo, također isto bi bilo zgodno da vaši gledatelji znaju da su hrvatski pčelari najbolji na svijetu. Tako je, na nedavno održanom svjetskom ocjenjivanju meda u Sloveniji. Gospodin Ivan Kožić iz Konjštine je šampion bagremovog meda. Također, gospodin Drago Rončević je dobio zlatnu medalju za cvjetni med u kategoriji cvjetnog meda. Gospodin Zvonimir Božić u kategoriji likera, medni liker od crnog loga. Jako interesantno, također zlatna medalja. I sve ukupno 18 zlatnih medalja, 7 srebrnih i još nekoliko brončanih. Eto, sve to i više, naravno, možete vidjeti i doznati o svim ovim mednim delicijama, o svim našim šampionima, o časopisu i svemu. Dakle, ovih dana na Trgu bana Josipa Jelačića. Meni je žao što je nama vrijeme isteklo, puno toga ima za reći, međutim, evo, ovi dani su pred nama i pozivamo sve gledatelje da dođu, da prisustvuju i da se uključe. Tako je. A vama hvala lijepo na gostovanju. Hvala vama.